Kandidat SDP-a Hrvatske za predsjednika Ivo Josipović u posjeti je Bosni i Hercegovini. Josipović je na konferenciji za novinare rekao da želi dobre odnose sa susjedima te da se protivi miješanju u unutarnje poslove bilo koje zemlje. Osim toga, Josipović je istakao da, za razliku od ranije, sada očekuje podršku BH Hrvata na izborima za predsjednika. Razlikovati 11. izbornu jedinicu koja nije dobro rješenje i koja ne daje ni dobar rezultat, čini mi se, ni za Hrvate u Bosni i Hercegovini, od prava građana, svih građana Republike Hrvatske da glasaju. Ja sutra želim prisegnuti na Ustav Republike Hrvatske i na zakone koje imamo, želim ih poštivati, a jedna od važnih odredbi je ona koja se odnosi na jednako pravo glasa svih hrvatskih državljana, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Srbiji, u Njemačkoj, u Austriji, u Kini ili bilo gdje drugdje. Posebno, naravno, važna je Bosna i Hercegovina, u njoj je najviše hrvatskih državljana, ja želim njihove glasove.